Drage Hrvatice, dragi Hrvati, na današnji dan 1990. godine konstituiranjem prvog demokratski izabranog višestranačkog sabora otvoren je put prema demokratskoj preobrazbi, slobodi, samostalnosti i neovisnosti Hrvatske. Ove godine uz Dan državnosti obilježavamo dvije važne obljetnice, 30. obljetnicu međunarodnog priznanja Republike Hrvatske i 30 godina članstva Republike Hrvatske u Ujedinjenim narodima. Za razliku od mnogih srednjoeuropskih naroda koji su se mirnim putem oslobodili komunističkog režima, hrvatski narod bio prisiljen braniti vlastitu slobodu od velikosrpske agresije. Domovinski rat, obrambeni rat, najčešći je temelj današnje Hrvatske u kojoj živimo u miru i slobodi, zbog toga posebno poštovanje i trajnu zahvalnost dugujemo upravo hrvatskim braniteljima koji su stali u obranu Hrvatske, predvođeni prvim hrvatskim predsjednikom Franjom Tuđmanom, čiju smo 100. obljetnicu rođenja nedavno obilježili. Ovim posebnim okolnostima hrvatska diplomacija imala iznimno važnu ulogu. Posebno emotivno doživjeli smo priznanje Republike Hrvatske od država tadašnje Europske zajednice 15. siječnja 1992. godine, čime je ostvaren glavni vanjsko-politički strateški cilj hrvatske politike s početka 90. godina, a to je stvaranje samostalne i suverene Hrvatske i njezino međunarodno priznanje, nakon čega je uslijedila uspostava diplomatskih odnosa s nizom država. Potpunu međunarodnu afirmaciju i vrhunac diplomatske borbe za međunarodno priznanje Republika Hrvatska postigla je 22. svibnja 1992. godine, kada je kao 178. članica primljena u Ujedinjene narode. Danas je više nego ikada potrebno diplomatsko umijeće u razgovorima oko budućnosti Unije, pitanjima stabilnosti europskog jugoistoka, a time i cijele Europe, pitanjima širenja NATO-a u trenutku kada je Rusija, evo, protivno svim normama međunarodnog prava, započela vojnu agresiju na teritoriji Ukrajine kao članice Ujedinjenih naroda i time srušila temelje sigurnosti u Europi i u svijetu. Stav Republike Hrvatske je vrlo jasan. Vodit ćemo odgovornu politiku, prije svega vodeći računa o interesu i ugledu Hrvatske kao države koja je mukotrpno zadnjih 30 godina gradila vlastiti međunarodni položaj štiteći interese Hrvata kako u domovini, tako i u Bosni i Hercegovini, a i svugdje u svijetu, a sukladno ovlastima i u najboljem interesu hrvatskog naroda koji živi u Hrvatskoj i izvan domovine. Svim Hrvaticama i Hrvatima čestita Dan hrvatske državnosti.